Dobro večer, dobrodošli, dragi gledatelji. Potpredsjednik vlade i ministar unutarnjih poslova, Davor Božinović, moj večerašnji gost. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, pozdrav vama, vašim gledateljima. Hvala na vašem vremenu. Ja vam stalno dojam da moramo požuriti jer je jako puno toga zakazati. Ali vrlo jednostavno je prvo pitanje, u jednu riječ stane Schengen. No, ipak ću kazati dvije, tri riječi. Vi ste toliko toga radili u državi, različitih bitnih poslova, a u vanjskoj politici ste sudjelovali u svim presudnim zapravo pregovorima. Da ono što se nama izvana ovako čini kao velika bura, za vas je vjerojatno rutina. Tako je recimo bilo recimo oko pregovora, oko ulaska u NATO. Sjećam se, mislim, da je blokada oko Slovenije ili tako nešto. Hoću kazati, gdje god je bila nekakva frka u pregovorima, naravno da ste tu participirali. I recite mi sada, budući da hrvatska vanjska politika, pa čak i prema onima za koje se, recimo, gospodin Dejan Jović, on je profesor i tako dalje, u jednom znanstvenom tekstu, već dosta dugo ima kako ga je napisao, konstatira da je zapravo najbolji dio hrvatske politike koji ostvaruje sve svoje nacionalne ciljeve, od priznanja, dakle, suverenosti, nezavisnosti, dakle, ulaska u Europsku uniju, NATO, etc. Danas je eurozona, Schengen i tako dalje, tako dalje. Kažete mi, postoji li uopće nekakva bojazan da bi se to sa Schengenom moglo prolongirati ili je to naprosto opet ovoga bura u čaši vode? A vidite, svi ti pregovori su gotovi kad su gotovi. Vi jednostavno u pregovorima koje smo vodili, ne samo kad je u pitanju Schengen, smo se držali by the book i organizirali na način da zapravo zadovoljimo sve uvjete i bili smo u stalnom kontaktu sa onima koji zapravo su s druge strane, u ovom slučaju Europska komisija, kad je u pitanju NATO, to je države članice, kao što su i ovdje države članice. Međutim, u NATO-u su tu ipak Amerikanci bili ti koji, sa kojima si najviše trebao zapravo razgovarati i dogovarati. Uključujući i ovaj dio koji ste spomenuli oko deblokade sa Slovenijom. Tako da ja sam sklon da se pričeka konačna odluka, jer bez obzira što nas u ovom trenutku stvarno nitko ne dovodi u pitanje, dakle, je li Hrvatska spremna za Schengen, jeste. Hrvatska je prošla kroz te pregovore na temelju uredbe iz 2013. A sama ta godina vam govori da svi koji su ušli i koji su danas članice Schengena su ušle prije nego što je donesena ta nova odluka, odnosno direktiva o evaluaciji šengenskog akija. I u našem konkretnom slučaju to vam znači ispunjavanje 281, to ponavljamo stalno, zbog toga što ima neki koji kažu mi smo bili spremni ranije. Nismo bili spremni. Nismo mogli biti spremni 2015. ili 2016. kad smo 2016. dobili tek prvi uvjet koji moramo ispuniti od tih 281. Međutim, ljudi govore svašta što im padne na pamet, možda to i misle, ali to onda govori o toj dubini poznavanja problema. Prema tome, ovo je jedan stvarno zajednički napor u kojem je, naravno, Ministarstvo unutarnjih poslova, ali baš u svim segmentima svog rada, od granične policije, od ukupne policije, koja naravno nije samo na granici, već i lovi migrante, odnosno krijumčare migrantima i izvan graničnog područja, od uprave za europske poslove, koja mora sve pročitati i koja mora sve iskomunicirati, do uprave za azil i migracije, koja mora voditi računa onima koji uđu u Hrvatsku, koji podnose zahtjev za međunarodnom zaštitom, do onih koji sudjeluju u vrlo zahtjevnim procesima nabave. Hrvatska je u ovih 5 godina, kad mi de facto vodimo taj proces, deklarativno smo mi mogli reći
i 2013. pa možda i 1991. da mi hoćemo biti Schengen. Međutim, proces je počeo de facto prije 6 godina i evo, mi smo sve to ispunili. Sad smo u završnici nekih 10 dana, nešto malo manje, 8 radnih dana, kad ćemo vidjeti kad predstavnici zemalja članica sjednu za okruglim stolom, hoće li i kako će glasovati. Mi se nadamo i prema svim signalima koje dobivamo, to bi trebalo proći ok. Premijer je kazao da će Hrvatska od 1. siječnja, dakle ulaskom eurozonu, Schengen, ušla je dakle to u NATO, biti jedna od onih 15 zemalja članica Evropske unije koje čine jezgru tog razvijenog zapadnog svijeta. Ja mislim da se u javnosti, sami ste sad govorili o površnosti kolega političara, i ne razumije pretjerano što to znači i koji su benefiti tog jednostavno statusa koji ćemo mi od 1. siječnja imati. Pa vidite, to je stvarno vrlo zanimljivo pitanje na koje nije lagano dati odgovor, pogotovo danas. Vi ste novinar, cijenjeni, to već nećemo reći koliko godina, ali dosta dugo, i sami možete procijeniti i usporediti ono razdoblje kad je stvarno sve što se radilo bilo merit-based, znači ne samo u politici, već i u javnom prostoru, u medijima. Dakle, bilo je stvarno ljudi zbog čijih si komentara strepio kako će oni nešto ocijeniti, jer si znao da su u problematici, da prate, da imaju kontakte, i tu nije bilo, da kažemo tako na modernim rječnikom, previše muljanja. Danas vam sve prolazi u medijskom prostoru, uključujući i to da vam netko kaže Europska unija ne valja. To što su milijarde povučene iz Europe, koja nam je zapravo glavni zamašnjak razvoja, samo uzmite situaciju da nemamo pristup fondovima, da nije hrvatska vlada osigurala, i tu premijer ima stvarno velike zasluge zbog toga što on to izgradio i svoju poziciju u Briselu i može razgovarati kao malo tko sa onima koji donose odluke. I sad usporedite to sa situacijom kad toga svega nije bilo. I današnju krizu u kojoj je Europa, u kojoj je svijet, čemu bi se mi mogli nadati? Dovoljno vam je pogledati samo ove naše susjede, ne da se mi tu radujemo ili ne znam što, ali oni koji nemaju tu mogućnost. Pa vidite po njihovim reakcijama, po onome što njihova politička klasa govori, koja je to razlika. Primjer, ne moramo zamišljati. Evo sad Orban, koji je stamer, koji je ipak čvrst, koji nekako stalno odaje dojam i zbog toga mnogima imponira. Čovjeka koji skrbi poneprije za interese Mađarske i Mađara, sad kad su u pitanju ti fondovi, malo drugačije se postavlja. Dakle, ne moramo zamišljati tu situaciju. Sasvim je jasno koja je korist od toga. Čujte, skrbimo mi prije svega o interesima Hrvatske i Hrvata. Ali radimo to na jedan način da štitimo svoje interese, međutim, kroz jedan otvoreni, argumentirani dijalog, i zbog toga mi povlačimo više. Srazmjerno više. Zbog toga nama fondovi nisu zamrznuti. Zbog toga mi možemo napredovati prema Schengenu u jednoj atmosferi koja je sve samo ne za Schengen povoljna, s obzirom na situaciju koju imamo sa migrantskom krizom u Europi. Ali ukoliko si dosljedan, ukoliko si na zaštiti temeljnih vrijednosti na kojima počiva ta zgrada Europske unije, ukoliko vjeruješ u to, a mi moramo vjerovati u to, možemo o tome i kasnije, jer braneći demokraciju, ne samo u Hrvatskoj, već i izvan Hrvatske, pogotovo u Europi, mi zapravo branimo svoju opstojnost. Ali to mnogi ne razumiju
I eto, danas, a i to je sastavni dio demokracije, svatko može očito pričati o svemu, pa neka to rade, ali... Dobro, znate, jedna kad se priča, znate, iz neznanja, to bih još i shvatio, ali kad se priča iz zluradosti, onda je to neshvatljivo. Naime, jedan dio naše političke scene, čak u ovog čem to ne bih sad nazvao oporbom, nego naprosto tog političkog spektra ima stav evo ga, daj Bože da Austrija zakomplicira stvari pa da pokažemo inkompetentnost tog Plenkovića, tog velikog diplomata i te vlade koja eto, stalno igra na kartu velikog uspjeha u Briselu i tako dalje, tako dalje. Mislim, to mi je potpuno abnormalan pristup stvari, jer jednostavno se tu nacionalni temeljni interes žrtvuje da bi se ova naša pripetavanja lokalna ovoga završila i okončila u nečiju korist. Mislim, znate, tu nema partikularne koriste, tu ima univerzalne koriste, a to je hrvatska korist. Vidite, ja sam bio i u opoziciji i u Hrvatskom saboru i podržao i kroz glasovanje, i kroz rasprave, i kroz razgovore sa kolegama iz tadašnje vlasti, sve što je dobro za Hrvatsku. Ne bi mogao sebi pogledati u oči kao neko, recimo, spomenuli ste NATO, gdje smo stvarno uložili ogroman napor da uđemo u NATO savez. I to je isto jedna od stvari koje nas prate. Dakle, mi smo prolazili teško, između ostalog jer smo naravno imali rat, izgubili smo u tom procesu, neki su, brojni su prije nas ušli jer jednostavno nisu se morali nositi sa posljedicama rata i poratnog razdoblja, ali onda kad smo krenuli, onda je došlo do velikih problema, krize unutar NATO saveza. I uspjeli smo, zbog prije svega intervencije u Iraku, zbog ozbiljne napukline odnosa između Amerike i Europe u to vrijeme, mi smo uspjeli i tada iskomunicirati da je zapravo Hrvatska ispunila uvjete i da trebamo ući u NATO savez. U Europsku uniju smo ušli kad je mantra bila da je Europa umorna od proširenja. Pa smo i to uspjeli. Danas ulazimo u Schengen u trenutku kad je migrantska kriza opet uzela maha. Prije ove godine smo ispunili uvjete, ušli u program izuzeća od viza za Sjedinjene Američke Države. Ući ćemo i biti jedna od četiri zemalja u Europi u taj program Global Entry-a, koji znači da su hrvatski nositelji hrvatske putovnice među najpovjerljivijima putnicima, ono most trusted, koji idu u Sjedinjene Američke Države. Ništa od toga nije palo s neba. Međutim, evo, to vam prođe vijest kao i ne znam da je neko auto pregazilo mačku u susjedstvu. Ali dobro. Sve okay. Razgovarali smo o potanjem prije emisiju dvije sa gospodinom Primorcem, tako da evo, ipak ne prolazi nezapaženo. I to u društvu jednog gosta iz SAD-a. U razgovoru i tijekom posjete kancelara Austrije bilo je spomena da je Schengen u nekoliko disfunkcionalan, barem za Austrijance, i da su neophodne nove mjere. Dok. Kako vi vidite to? Razgovarao sam ja naravno i sa ministrom Karnerom. Bio sam s premijerom na razgovorima sa kancelarom Nehammerom koji je bio ovdje prošli tjedan. Inače, on bio moj kolega ministar unutarnjih poslova, tako da smo 3 godine intenzivno surađivali. I mi otprilike gledamo na stvari slično. On je izašao sa ovom tezom, međutim, mislim da nije u krizi Schengen. I Schengen je sam po sebi jedna od najkorisnijih stvari i najvidljivijih prednosti Europske unije koju osjeća svaki građanin. Dakle,
dao Bog da to prođe kako očekujemo, vi sad sjednete u auto i odete do Norveške i nikome se ne javljate na granicama, na aerodromu. Svi letovi od 26.3. koji budu iz hrvatskih zračnih luka prema članicama Europske unije, dakle prema Francuskoj, Belgiji i Njemačkoj, će biti domaći letovi. Dakle, mi ćemo sad morati ono što je bilo dio za domaće letove i ovoliki dio za međunarodne letove će se promijeniti. Za međunarodne će biti jedan manji dio aerodromske logistike, a ovo su sve domaći letovi. Dakle, to osjeća svaki građanin. Međutim, ono na čemu trebamo raditi, sigurno ćemo raditi, to je bolje reguliranje pitanja migracija, jer migracije su problem u smislu da ih treba bolje, kvalitetnije regulirati. Svo europsko zakonodavstvo crpi svoje odredbe više manje iz Konvencije o pravima izbjeglica iz 1951. godine, a danas živimo u potpuno drugom svijetu, drugim vremenima, gdje je najveći dio onih ljudi koji ilegalno pokušavaju ući u Europu, zapravo to radi iz ekonomskih i socijalnih razloga. Ja ne kažem da je njima u tim njihovim državama dobro, ali to nisu izbjeglice u pravom smislu riječi. I naravno, da bi se zaštitila ta zona slobodnog kretanja, koja u ovom trenutku okuplja nekih 420 milijuna ljudi, to je najveća zona slobodnog kretanja u svijetu, treba neke stvari bolje regulirati, pogotovo kad govorimo o zaštiti vanjskih granica i reguliranju boravka onih koji dolaze. Da to ilustriramo brojkama i sad ćemo reći na taj problem migracije, migranata. Prošle godine, to je ove godine je ušlo 36.000, ali tako? Pa sad je već negdje oko 42.000. Dobro, to je otprilike koliko 145% više u odnosu na prošlu godinu. Da. Pa recite mi, budući da s jedne strane imamo aspekt ljudskih prava, a sa druge strane pitanje sigurnosti, koja uvijek zanima građane, čak bih mogao reći i više. Kako pomiriti to dvoje i koje su to mjere koje... Tu ne može niti jedna zemlja sama djelovati. Tu mora naprosto Europska unija djelovati. Pri čemu, naravno, iskustvo Hrvatske mora biti itekako mjerodavno i nas se glas mora čuti, jer mi smo ta granica na koji računa je to i Austrija sad. Evo, pratimo se upravo na Austriju. Dakle, Austrijanci kažu, nama je ove godine ušlo i tražilo azil 100.000 ljudi. Od toga 75.000 bez da su registrirani u nekoj od članica Schengena. A u Austriji fizički ne možeš doći ako ne pređeš neku državu članicu Schengena. Bila to Mađarska, Slovačka, Slovenija. Dakle, moraš proći kroz državu članicu Schengena. To znači da neke države ne registriraju one koji prolaze. A registriranje je zapravo nešto što moramo napraviti. Tu sad, da ne zamaram auditorij, tu smo mi već odmakli u procesu donošenja novog pakta o azilu i migracijama, koji upravo inzistira na tim informatičkim sustavima gdje će se registrirati svatko tko ulazi na prostor Europske unije, a onda je već taj moment iznenađenja malo manji. S druge strane, imate one koji kažu treba zatvoriti europske granice. Pa ako treba i silom, to jednostavno onda više ne bi bila Europa. Jer mi se sa takvim pristupom vraćamo se u vrijeme kad su se po Europi, pa i ovdje u našem dijelu Europe, gradili zamci, dvorci. Europa tvrđava, pa su se kopali nekakvi kanali okolo da niko ne bi mogao
doći na prostor tih gradova država. Ali, oprostite, to je presudno pitanje. Europska unija i Europa kako želimo svi, ipak je podignuta na nekim načelima. Jedan dio tih načela je socijaldemokratski. Jedan je liberalan. Ovaj liberalan govori da svatko ima pravo izabrati gdje će ostvariti svoju životnu sreću. Ako odustanemo od tih načela, onda i nismo Evropljani. Kako pak pomiriti, mislim, tu načelnost sa nekim temeljnim postulatima migrantskih politika koje bi činili današnju Evropsku uniju ipak koliko toliko, dakle, cjelinom u kojoj su sve sastojnice zadovoljne i u kojima se ljudi ne bi osjećali na neki način izigrani. Oni se to osjećaju na razne načine. Primjerice, migranti prolaze kroz Hrvatsku i slobodno govore, ne, ovdje se loše živi, idemo tamo gdje je benefit, a benefit je tamo gdje dobijem 500 eura. Ja imam, kad sam spominjao letove, jako veliko iskustvo sa Njemačkom. Čujte, dođete, ne radite ništa, mislim, i dobijete kao migrant, ne govorim da su svi ljudi prevaranti, mislim, i tako dalje, ali dobijete ipak ovoga nekakove povlastice koje se dosta često izigravaju. Da. Da sad ne davim o tome. Koji su to takve temeljni postulati? Kako pomiriti tu načelnost sa konkretnom situacijom? Jer ne dolaze svi dobronamjerno niti u prisili bijega iz rata i u nevolji koja je, mislim, ono životna ugroza. Tu ste u pravu. Ono što moramo shvatiti to je da će migrantsko pitanje ostati dugo sa nama i nakon nas. Dakle, i sljedeće generacije i novinara i političara će se baviti, barem na ovim prostorima, govorimo o Europskoj uniji, sa problemom migracija zbog toga što je Europska unija u ovom trenutku najpoželjnije mjesto za život, pogotovo ljudima iz Afrike, Azije. Oni jednostavno vide da preko interneta, vide ujutro kad otvori ove pametne telefone, vidi otprilike što je tema u Europi, vidi kako ljudi žive, kako se štite ljudska prava, koja su prava žena, koja su prava ranjivih skupina. Jednostavno on kaže ja moram doći živjeti tamo jer ovdje mi je loše. E sad, tu govorimo o njihovom načinu razmišljanja. Europski način razmišljanja mora biti da vidimo koje su naše granice. Jer one nisu beskonačne. Dakle, negdje postoji ta granica dokle se i koliko se ljudi može primiti. Pogotovo ukoliko podlegnete određenim pritiscima pa kažete, kao što su neki europski političari govorili, mi to možemo, pa onda dobijete 1,5 milijuna ljudi i izazovete i nezadovoljstvo i zabrinutost u svojoj zemlji. Znači, sve je to nešto što će se, ne sa ovim paktom o azilu i migracijama, već godinama iza toga dorađivati, mijenjati. Europa ima i ozbiljan demografski problem. Dakle, Europa je najstariji dio čovječanstva. Dakle, Europa ima potrebu i za radnom snagom. I tu, osim ovog inzistiranja na, ne znam, zaštiti vanjskih granica, registraciji i ovo što je, recimo, u nadležnosti MUP-a, u budućnosti će se sve više morat konzultirati stručnjake za demografiju i, naravno, gospodarstvo. Koliko ljudi, kakvog profila, to možda ne zvuči najhumanije što može biti, ali i o tome će se morat sve više voditi računa. Vi kad odete, živite i vani u Berlinu, pa ćete vidjeti razliku u odnosu na prije 20 ili 30 ili više godina, toliko nemate godina da bi se sjećali razdoblje od prije 30. Dakle, odite u dućan, teško ćete vidjeti Njemca koji tamo radi. Sjednite u taksi, teško ćete vidjeti Njemca koji tamo radi. To će polako dolaziti i u druge dijelove Europske unije.
pa i kod nas, jer jednostavno počelo je jer jednostavno, evo, uzmite ljeto i veliku potrebu za radnom snagom. A ne samo to, danas naručite Volt ili, dobro sad da reklamiram, ali mislim... Da, to je tako, jer mislim, vidite, da naše obitelji nisu više sa 7-8 djece. Danas, ali da ne ulazimo u te teme, jednostavno mi ćemo, ukoliko ne vodimo pametnu politiku, ja mislim da je vodimo i da ćemo je voditi i u sljedećim mandatima raznih i vlada i sastava parlamenta, to su osnovna pitanja o kojima ćemo morati razmišljati. I zato je bitno da te rasprave budu argumentirane, da u njima sudjeluju ljudi koji prate te procese u svijetu, jer ništa se ovdje ne događa što se nije dogodilo na zapadu Europe, što se ne događa u Americi. Moramo ostati ukopčani u sve te procese i to je jedan od najvećih prednosti što smo članica tih asocijacija. Inače, da ostanete nekakav sam otok, ne možete, a kad biste baš na tome inzistirali, onda biste postali pusti otok. Potpuni outsider. Kad sam govorio o načelima, vi ste prije spomenuli ovu moguću temu, dakle, toga što se brani zapravo i gdje se brane ovo i naša demokracija i naš svijet, mislim svijet vrijednosti, jer Europa nije samo, to je Europska unija, nekakva zajednica koja počne na političkim ili recimo sigurnostim i inim temeljima, ekonomskim, nego ona i zajednica vrijednosti. Što se brani i mislite li da se u ovim polemikama recimo danas koje se vode oko ukrajinske vojske i tako dalje, tako dalje, mislite li da naša javnost razumije što se Ukrajini brani zapravo? Pa ja mislim da javnost generalno razumije zbog iz niza razloga. Jedan od sigurno razloga je činjenica da smo mi bili suočeni sa nečim što je u puno elemenata slično onome što danas prolazi Ukrajina. Dakle, imali smo susjeda koji je u tom trenutku imao veći vojni arsenal na raspolaganju, koji ti je negirao pravo da imaš svoju državu, koji kad nije imao nikakav drugi argument je krenuo vojno zauzimati područja Hrvatske. Onda kad je vidio da se ti organiziraš i da si sve uspješniji u obrani, onda je počeo bijesniti, onda je koristio svo moguće oružje koje mu je stojalo na raspolaganju, uništio Vukovar, uništio puno naših mjesta, gradova, pobio previše ljudi u Hrvatskoj. Tako da mislim da prosječni naši građani, dakle građani Hrvatske, to generalno razumiju. E sada, to je recimo hrvatski slučaj. Zato mi nije jasno da kad mi nudimo, dajemo, pomažemo Ukrajini, netko to dovodi u pitanje, uključujući i sudjelovanje u vojnim misijama Europske unije. Samo da se vratimo, dakle, Hrvatska nije na početku Domovinskog rata imala ni približno ovakvu međunarodnu podršku kao što ima Ukrajina iz niza razloga, da sad to ne otvaramo. Tad je još uvijek bilo neizvjesno kako će završiti proces raspada istočnog bloka Sovjetskog saveza i tada je bila strah hoće li Rusi u to vrijeme koristiti nuklearno oružje, ne zbog Hrvatske, nego zbog toga što se zapravo cijeli jedan blok kojim su oni upravljali rastvarao. Države su proglašavale svoju neovisnost, okretale se prema zapadu. I to je nešto što vidim da u tom našem prostoru se nedovoljno razumije. Ja sam i jučer bio na nekoj konferenciji i kazao Hrvati nisu postali domoljubi 1991.
Oni su bili, uzmimo, 71. Dakle, i tada su Hrvati htjeli imati u konačnici svoju državu. Međutim, međunarodni kontekst je bio takav da se to tada nije moglo ostvariti, sjećamo se, glavnih poruka Hrvatskog proljeća. Međutim, 20 godina nakon toga ili nešto malo manje, Europa se počela demokratizirati. Države koje su bile pod istočnim blokom su sve i više prihvaćale demokraciju i odlučile se za demokratski društveni poredak u odnosu na onaj autokratski, komunistički koji je tada bio na snazi do tada. I u tom kontekstu smo mi, dakle, sve te države su postale dio zapadnih demokracija, odnosno postajale. Mi smo imali tu nesreću da smo morali se i vojno izboriti kroz Domovinski rat za pravo na to. I postali smo članica zajednica koje okupljaju demokracije. Samo vas zajednica demokracija može prihvatiti kao ravnopravnog člana. S druge strane imate autokraciju. Ono što je bio Milošević ili ono što je danas Putin. Kod njih nema ravnopravnosti. Oni jednostavno svojim građanima ne mogu ponuditi ništa drugo nego da osvoje neki teritorij i kažu, evo, mi smo bili ugroženi od, ne znam, nacista u Ukrajini ili ustaša u Hrvatskoj, pa smo se morali braniti, pa smo mi sad proširili naše granice, pa će nama biti dobro. A u biti sve je to kako ostati na vlast, a nemati ništa drugo za ponuditi. Dakle, jednadžba je tu u konačnici vrlo jednostavna. Braneći demokraciju, vi branite sebe. Braneći demokraciju bilo gdje u Europi, u ovom trenutku u Ukrajini, Hrvatska brani svoju državnost. I to mi je potpuno nejasno da barem oni koji sudjeluju u političkom životu ne vide, ne razumiju ili zamućuju vodu. A zašto se ne razumije ovaj rezon obuke ukrajinske vojske? Pa to vam je... Je li to zaista pretjerano izlaganje Republike Hrvatske stanovite ugroze? To je misija Europske unije. I ako država koja je prošla nešto slično prije 30 desetljeća ne pokazuje razumijevanje da se autokrate mora zaustaviti. Jer ako bi oni pobjedili bilo gdje, oni idu dalje. Pa neće, ne znam, Rusija ako bi osvojila, ne znam, u nekom scenariju koji ja isključujem, ali preuzela Ukrajinu, sad će oni postati jedna prijemčiva, prihvatljiva država, sve će tamo biti fino i krasno, samo eto smeta Ukrajina. Ne, to je takav politički, mentalni sklop koji bi nakon Ukrajine išao dalje. Oni se zaustaviti ne mogu, osim ukoliko ih ne zaustaviš. I ponavljam, tu jesu ulozi veliki, ali nema druge. Nema druge ukoliko možda, želiš... Možda u Hrvatskoj se ne radi o nerazumijevanju. Ja sam dugo, dugo vremena pisao o tome od 90-ih. Reći ću vam zašto. Jedan trenutku imao sam Tusa u emisiji. Da. I Tusa su, odmah s početka, još za vreme rata, i Tusa su često ovoga, onako intrigantski, ovoga kleveta, te ruski čovjek, ono, i njega je to baš ovaj kao čovjek ovoga pogađalo. I za vrijeme pripreme jedne emisije, ja radim te intervju od 1991. Baš sam onako uzrujao oko toga. Ja sam počeo razmišljati, mislim, o tim ruskim đacima. I kroz ovih 30 godina ustanovio sam da u Hrvatskoj postoji nevjerovatan proruski sentiment. Razumijem, mnogi su ljudi radili u Rusiji, u Moskvi i tako dalje, ostvarili egzistenciju, zaradili velika bogatstva i tako dalje, ali ima naprosto onih ljudi koji su na bitnim mjestima, i Hrvatska je prožeta time, koji
jednostavno taj ruski način života ili ako hoćete ovoga Rusiju kao državu, kao sistem vrijednosti glorificirao do te mjere da evo je predsjednik Milanović, iako je to poseban slučaj koji me zanima toliko što on u dva navrata u svojoj karijeri bio više godina zadužen za pregovore sa NATO-om i komunikaciju sa NATO-om i u stranci i u Briselu. I to mi je potpuno neshvatljivo, ali evo on upozorava Rusija nepovjediva i tako dalje, tako dalje. Otkud u Hrvatskoj, koja je uvijek bila okrenuta zapadu, mislim, od ovih elementarnih malograđanskih stvari, kupovina traperica u Trstu i putera rama. Da, sve se to broji, da. Svačite, jednom sad, kad smo ušli u tu Evropsku uniju, mi odjednom ovoga imamo nevjerovatan proruski sentiment. Prvo, jednu stvar treba odvojiti. Dakle, nitko nema ništa protiv ruskog naroda, ruskih ljudi. Rusi su zadužili svjetsku i književnost i kulturu. Pa sve, film, balet. Apsolutno. Prema tome, s te strane, taj sentiment je razumljiv. Mi ovdje govorimo o režimima. Mi ovdje govorimo o političkim programima, o političkoj filozofiji koja je za nas jednostavno neprihvatljiva. Ja nisam siguran da ovaj drugi dio uživa u Hrvatskoj neku veliku popularnost, jer to bi bilo isto kao da netko priziva, ne znam, da Milošević bude ili da je on pobjedio u ratu nad Hrvatskom. To jednostavno ne. Međutim, ono što se događa ne samo u Hrvatskoj, to je da imate političku klasu koja zapravo u namjeri da ostvari veću političku moć ili da dođe na vlast, zapravo ne bira sredstva. I u tom kontekstu oni su spremni raditi sve što je kontra onoga što vi radite. I to nije samo slučaj u Hrvatskoj. Ja ne isključujem da tu postoje možda i ljudi koji imaju neke osobne razloge, možda i financijske interese i tako dalje, da imaju nekakvu inklinaciju prema onome što, iako mi je to sa humanitarne strane potpuno neprihvatljivo, nezamislivo da danas netko može biti na strani onih koji u ovom trenutku, ne znam, dok mi razgovaramo ovdje, ubijaju nevine ljude, nema struje, hladnoća u Ukrajini, govori se o mogućoj evakuaciji dijelova Kijeva i dakle jedna bestijalna politika razaranja koju ukoliko svi skupa ne stanemo u obranu nje, sutra može doći i pokucati na vaša vrata. Nemojmo tu nimalo imati dvojbi da se te autokratske politike mogu mijenjati. E sada, uzmite ovu situaciju tog novog populizma ili što se već u političkoj literaturi zove post-truth ili post-istina. Vidjet ćemo kako će se razviti, ali je vrlo zanimljiv taj smjer razmišljanja. Dakle, imate činjenicu da se u toj mjeri zamućuje voda u javnom prostoru, da ljudi više imaju problem odvojiti istinu od neistine. Laž tu nije čak ni ključna. Bitno je zamutiti vodu tako da sutra kad primjerice ostvariš neke svoje političke ciljeve, možeš reći nisam ja to baš tako mislio. Ne, ovo su situacije, ovo su vremena kad moraš biti jasan. Dakle, mi smo ne znam nija koliko puta slali hrvatske vojnike u međunarodne misije.
po istom obrascu želimo dati svoj doprinos i europskoj misiji, dakle vojne pomoći Ukrajini. I po prvi puta mi se suočavamo sa problemom. Dakle, oni isti saborski zastupnici koji su glasovali za sve te odluke do jučer, danas kažu to nije posao Sabora. Kako nije posao Sabora ako je do jučer bio posao Sabora? Ako je vojna misija pomoći koja uključuje najvećim dijelom obuku, ali ne samo obuku, tu ima i politička dimenzija i sigurnosna i dimenzija, ne znam, odgoja djece, žena u ratu i tako dalje. Jedna kompleksna, složena europska misija. I mi kažemo, nemojte, ne znam, neki oporbeni čelnici kažu, nemojte nas u to miješati. Što onda znači da bi vlada trebala sama donijeti odluku o tome da Hrvatska vojska sudjeluje u međunarodnim misijama. Dakle, to bi tek bio opasan presedan. Ali, samo da ne bi, to je moje objašnjenje, podržali politiku vlade, premijera, ono što mi zagovaramo, u stanju su pričat takve neistine, tako plasirat netočne teze u javni prostor da se običan čovjek više tu teško snalazi. Kaže, po Ustavu to nije ustavno pitanje, a Ustav je sve predvidio, uključujući i situaciju kad se vlada i predsjednik ne mogu oko toga dogovoriti, što je ovdje bio slučaj. Iako predsjednik nije, koliko je meni poznato, pismeno odgovorio ministru obrane, gdje je tražio njegovo mišljenje, suglasnost, već je izdao priopćenje. A institucije ne komuniciraju u službene svrhe priopćenjima. Ali okej, to se moglo razumjeti da se slaže i da se ne slaže. I onda se ide na dvotrećinsku većinu u Saboru, koja se može postići, ne mora se postići, ali su upravo oni koji kažu, pogotovo nakon ovakvih objašnjenja, da onaj tko danas ne želi da Hrvatska vojska bude dio tog europskog napora, da se pomogne i u obuci. Pa pazite, mi smo do sad već Ukrajini dali toliko oružja. Na toliko raznih načina smo im pomagali da je ovo zapravo puno manji oblik pomoći ili vojnog uplitanja nego što je to bio. Ali ne. I sad se tu stvara nekakva fama da je ovo nešto protuustavno. A protuustavno bi bilo kad bi vlada to odlučila bez Sabora. Zato postoji Sabor. Ali saborski zastupnici sad ne bi neki, jel, naravno, koji do jučer su, ja se sjećam, bio sam i ministar obrane, jel, pa smo slali, doduše ovakav slučaj nismo imali, ali dobro, to je moguće. Ustav je to predvidio. Meni su predsjednici tada u to vrijeme kao ministru obrane slali svoju suglasnost, onda je to vlada sa time išla u Sabor i Sabor je sa ogromnom većinom svaki puta, ako ne i jednoglasno, u najvećem broju slučajeva odobravao takve misije. E sad, može Afganistan, ne može Ukrajina. Iako je ono bila NATO misija, ali zapravo Ustav govori o ne odvaja jedno od drugog. Ja bih sad naprijed paslično pitanje. Spominjao sam ruski, kako sam to nazvao, sentiment proruski. Otkud, recimo, formulacija Amerika tu preko Ukrajine vodi rat s Rusijom? I otkud u dobrom dijelu javnosti ta neka skepsa spram Amerike? Pobrajaju se po društvenim mrežama ratovi u kojima Amerika sudjelovala. Sad da ne fraziram. Vrlo je zanimljivo, i to ću pročitati,
Kako se zapravo u Hrvatskoj ne razumije povijest američke zasluge za obnovu državnosti Republike Hrvatske? Ja ne znam ko je tome kriv, ali ovdje se misli da isključivo Evropa, Genscher, Njemačka, Genscher samo bismo mogli itekako ovoga se misli napraviti o tome kako je on zapravo stajao, ali kako god, pa čak i Bruxelles, ovdje su presudne stvari rješavali Amerikanci. Rudolf, recimo, govori ovoga, Sjedinjene Američke Države za mene uvijek su bile najvažniji odlučujući vanjsko-politički činilac za rješavanje jugoslavenske državne krize. Evropljani jednostavno nakon više od 50 godina završetka Drugog svjetskog rata nisu uspjeli djelovati kao jedinjene sile, etc. etc. Sad, to je njegovo iskustvo, ali mogu naći tako ih sličnih ili identičnih 50. Da. Ljudi koji se bave vanjskom politikom, međunarodnim odnosima, profesora i oni koji znaju zapravo ovoga kako se stvari događale. Otkud to nerazumijevanje američke uloge? Vi ste vrlo često u kontaktima na raznim pozicijama bili sa Amerikancima i sad kao ministar unutrašnjih poslova i spominjali ste prije obranu i tako dalje, sa raznim instancama, dakle američke pak vlasti. I imate veliko iskustvo u razgovoru sa kolegama preko Atlantika. Kako to da se taj transatlanticizam u Hrvatskoj uopće ne razumije? Pa čujte, ja mislim da opet bi tu odvojio građane od dijela političkih elita koji jednostavno ne razumiju, ne znaju. Ne znaju. Ali ja ne želim ostati samo na tome, iako nemamo puno vremena. Dakle, Amerika u sve svoje, kao i svaka država, ima svoje stvari zbog kojih je sjajna, ima svoje greške. Možemo i o tome posebnu emisiju. Ali Amerika je ono što se zove lider zapadnog svijeta. A zašto je lider zapadnog svijeta? Tu kad kažemo zapadnog svijeta, prije svega mislimo na Ameriku i na Europu. Dakle, Amerika je dva puta, Amerikanci su dva puta išli u Europu kako bi sudjelovali u prvom, a kasnije u drugom svjetskom ratu, kako bi pomogli Europljanima da se ne tuku između sebe. Nakon prvog svjetskog rata su se vratili u Ameriku, onda su nedugo, par desetljeća iza toga došli i preuzeli praktički vodeću ulogu u obrani Europe od fašizma. I tad su donijeli odluku ostati u Europi. Dakle, i rekli vrlo jasno sa najodgovornijih pozicija, nećemo sad se vratiti opet u Ameriku i ostaviti Europu, jer ćemo se morati treći put. I onda su nakon Drugog svjetskog rata ostali ovdje i zbog odnosa koji nisu bili raščišćeni, pogotovo vezano za nadirući komunistički blok na čelu sa Sovjetskim savezom, ali dijelom i zbog toga što su praktički oni. Mi naravno možemo govoriti o De Gasperi, o Adenaueru i treba govoriti o Schumanu. Međutim, kreatori i oni koji su zapravo omogućili stvaranje Europske unije u dobrom dijelu su bile Sjedinjene Američke Države. I zato je njima kad bilo stalo da se europske demokracije drže skupa. Zato je, recimo, jedan od američkih veleposlanika koji je bio ovdje u Zagrebu dobio zadaću da pomogne da Hrvatska uđe u Europsku uniju. To ljudi neki ne razumiju, možda mi nedovoljno jasno komuniciramo. Ne, ja sam siguran da ne znaju ovo što ste rekli. Ja sam siguran da 80% naših političara, radimo cijeli život, ne zna recimo... S tim da ne treba sad tu idealizirati nikoga. Dakle, Amerikanci iz onog jednog razloga, ali kasnije brojnih drugih, rade to i zbog sebe. Jer oni sad imaju jedan blok koji se u ovoj krizi pokazao da
stoji uz njih, bez obzira što je Amerika imala jednu administraciju prije ove koja je bila dosta kritična prema Europi, mada nije ni ta administracija, govorimo o Trumpovoj, bila u svemu u krivu. Jednostavno moramo se držati skupa i Amerikanci će ostati faktor u Europi. Nama je to itekako bitno i zbog opstojnosti NATO saveza koji je jamac sigurnosti za države članice, ali i zbog tog transatlantskog odnosa. Zato smo mi u konačnici paralelno vodili dva procesa. I visa waiver sa Sjedinjenim Državama, jačanje sigurnosne suradnje sa Sjedinjenim Državama i ispunjavanje uvjeta za Schengen. Prošlo je vrijeme emisije. Zapravo jednom ste mi spomenuli da vam to uvijek kažem. Vidite kako je brzo prošlo, ali opet to moram ponoviti. Hvala vam lijepo na vašem vremenu. Ostalo je 4-5 pitanja vrlo zanimljivih, recimo kako o tome kako vidite dinamiku ovih svjetskih odnosa, ali ja vam u ovom trenutku nitko ne može precizno nacrtati, ali moramo se držati, mi koji smo slični, koji branimo iste vrijednosti, moramo se držati skupa. To je ono što nam mora biti vodilja u ovom i razdoblju koje slijedi. Hvala lijepo na vašem vremenu, hvala lijepo na dolasku, dragi gledatelji, hvala što ste bili sa nama, gledajte nas sljedećeg utorka, doviđenja.